Prvi dan Europskog vijeća jučer bio je posvećen dominantno raspravi o klimatskim promjenama, o onome što nakon što je Europska komisija izašla sa svojom komunikacijom o takozvanom zelenom sporazumu, okvirnom dokumentu iz kojeg će se derivirati niz zakonskih akata koje će komisija Ursula von der Leyen predlagati u sljedećih godinu dana. Tema koja je bila najbitnija je kako doći do konsenzusa o zaključcima, jer prilagodbe za borbu protiv klimatskih promjena koštaju pojedine države članice, neke malo više, neke malo manje. Kompromis koji je napravljen na kraju je održiv. Ono što je važno da Hrvatska želi biti dio Europe, a dio i globalnih aktivnosti koji idu u korak s onim što je bitno za zaštitu okoliša, što je bitno za smanjivanje svih mogućih oblika zagađenja. I sa te strane mi očekujemo da i za vrijeme našeg predsjedanja tema klime, tema koja je globalno broj jedan, bude u fokusu, on je dio onog našeg prvog bloka o kojem govorimo, Europa koja se štiti i razvija. Što se tiče druge teme, koja zbog puno rasprave o klimi nije bila pretjerano dominantna, a mogla je biti, to je višegodišnji financijski okvir. Sve su članice samo primile k znanju izvješće nove finske premijerke o tome što je Finska poduzela i stvar se sada seli u vrijeme našega predsjedanja, gdje ćemo i mi, a i predsjednik Europskog vijeća, novi Charles Michel, imati glavnu ulogu da u sljedećim mjesecima pokušamo pronaći dogovor o sedmogodišnjem proračunu. Hrvatska je dobila zadaću, kao što ste i kazali, da bude kao buduća predsjedateljica ona država koja će koordinirati stavove vijeća, dakle svih članica Unije, o zajedničkoj poziciji za buduću raspravu o konferenciji o budućnosti Europe, za koju, kao što znate, unutar komisije zadužena naša potpredsjednica Dubravka Šuica. To je bila glavna tema i konferencije predsjednika parlamenta s kojima smo razgovarali prije tjedan dana u Zagrebu i taj posao intenzivno krećemo raditi od ponedjeljka. Na britanske izbore. Pa oni su sada donijeli ne samo pobjedu konzervativaca i Borisa Johnsona, nego donijeli su ono što je najvažnije, jasnoću. Dakle, sa ovakvom većinom, koliko sam ja vidio, ta većina je iznad onog broja koji se zove apsolutna većina. To znači da će nakon formiranja nove britanske vlade, početka rada novog parlamenta, s britanske strane biti učinjeni svi pravni koraci da ratificiraju ugovoreni, odnosno sporazumni izlazak Ujedinjene Kraljevine iz Europske unije. Na našoj strani mi ćemo dovršiti proceduru na razini vijeća i naravno u Europskom parlamentu. Nakon toga, sa 31. siječnja, mislim da Ujedinjena Kraljevina više neće biti članica i to je ta jasnoća koja je najbitnija. Ono što je na nama sada, da zajedno sa komisijom, zajedno sa Michelom Barnierom, sad će biti sastanak u kontekstu članka 50, vidimo kako pristupiti izradi pregovaračkog okvira za sporazum o budućim odnosima. Vezano za ovu konferenciju, ako je zadatak te konferencije između ostalog da približi Uniju građanima, možete onda reći način što će zapravo biti sadržaj te konferencije i na koji način ćete vi pridonijeti, odnosno Hrvatska vlada, za vrijeme svog predsjedanja tome da se to doista približi. Jer kad kažemo konferencija o budućnosti Europe, to zvuči jedna od konferencija. Ne, to ne znači, to je jedan proces. Dakle, nije to sad događaj koji traje jedan dan, imate par govornika pa je stvar gotova. Ona se zove konferencija na način da bude uključiva. Dakle, u njoj će sudjelovati i komisija i parlament i vijeće i nacionalni parlamenti i svi zainteresirani da se intenzivira rasprava u Europi. Ja sam više puta kazao, moja inicijativa je bila kao premijera, da neovisno o tome što mi naši propisi to ne nalažu, svaki put nakon Europskog vijeća idem pred Hrvatski sabor i po 5-6 sati razgovaram sa zastupnicima o tome što se ovdje raspravlja, kako bi njih senzibilizirali, a putem njih i hrvatsku javnost u europskim temama. Dakle, to je jedan od načina. Mi smo zato i organizirali predstavljanje naših prioriteta ne samo u Zagrebu, nego i u Rijeci, u Splitu, u Osijeku, u Varaždinu. Želimo intenzivirati komunikacijske aktivnosti u europskim temama, jer je važno da naši građani budu upoznati. Ponavljam još jednom, Europa Hrvatskoj donosi plus, a ne minus. A i to je fenomen o kojem moramo govoriti horizontalno. To je jedan od načina kako da se Europa približi građanima. Ali još nešto? Da, samo kratko, ako možete reći, da li to što Poljska nije se mogla obvezati da će ispuniti te ciljeve do 2025. Koliko, do 2050. koliko to zaustavlja ostale?
Ne zaustavlja, dakle, Poljska u ovom trenutku vrlo su kompleksni izračuni i zato nisu mogli pristajati na nešto više. Dakle, razlika je između onih zemalja koje su se razvijale u demokratskom sustavu sa snažnim gospodarstvima. Slična situacija kao kod nas oko korištenja europskih fondova. Što ste duže bili u demokraciji, što ste duže bili na zapadu, što ste imali veću šansu da se razvijate, time ste prilagođavali svoju industriju zahtjevima zaštite okoliša, borbi protiv klimatskih promjena. Što ste kraće bili dovoljno ekonomski snažni da taj proces možete pratiti, treba vam više i to vas više košta, pogotovo ako je velika zemlja sa industrijom koja ima elemente čija prilagodba zahtjeva trošak.